ako građani Splita ne izađu na izbore, onda grad Split se može vratiti u ruke onih koji bi ga prodali za jednu karacu. Građani Splita, 26. lipnja je dan splitske odluke. Izađite na izbore i pomozite nam da nastavimo ovim smjerom koji smo započeli i da grad Split oslobodimo od onih koji ne žele dobro, a da mi, građani, nastavimo u smjeru koji smo zacrtali kad smo upravljali grad. Moram prije početka onog sadržaja koji smo pripremili kazati nekoliko riječi, jer sam upravo čuo u autu izjavu gospodina Puljka. Dakle, ona me prilično nasmijala jer se očito radi o stvari koja je bjelodana sad već potpuno meni, a nadam se i širokom krugu ljudi. Dakle, gospodin Puljak je potpuno izgubio Bruselu. On govori stvari koje su potpuno neprimjerene, služi se riječnikom na kojem bi pozavidio i gospodin Herum. Vrijeđa sve i svakog, konfliktuje sa svima i to je pomalo nevjerojatno. Ali drago mi je da se to događa, da se vidi, da vide ne samo stotine ljudi koji su imali iskustvo tog rada s njim, nego da vide i naši građani. Dakle, time se maskira potpuna nekompetencija, podkapacitiranost za upravljanje gradom. A to je ono što je najvažnije u ovoj priči. I sakrivanje iza raznih skandala zapravo otkriva onu stvarnu pravu narav, pravi problem.